Covid potvrde izazvale su bijes i u Briselu tijekom ovog vikenda. Tamo su održani upravo onakvi prosvjedi za kakve Nikola Grmoja rekao da ih se boji i da ih ne priželjkuju u Hrvatskoj. Bili su poprilično nasilni na trenutke. Odlazimo uživo do Brisela. Augustin Paloka je dopisnik Jutarnjeg lista, naš je gost. Kolega Paloka, dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Kako ste vi doživjeli ovaj vikend u Briselu i što mislite da će eventualno u političkom smislu biti ili neće biti posljedice ovako glasnog bunta? Mislim da su ovo bile najveći prosvjedi u Briselu protiv COVID potvrda i one su po prvi puta imale europski karakter. Znači, došli su prosvjednici iz drugih država, bilo je preko 600 raznih udruga koje su organizirale. Tako da u takvim okolnostima je nemoguće shvatiti ko se zalaže za šta ili protiv čega. Organizatori su govorili da oni nisu protiv COVID potvrda, niti su antivakseri, ali su protiv načina na koji su se mjere usvajale. Znamo da svaka država članica Europske unije ima određenih problema oko uvođenja mjera, jer se to događalo po prvi puta, preskakali su parlamente, mnogi građani su postavljali to pitanje pred sudovima. U Belgiji imamo slučajeva da su neki suci odlučili da su COVID potvrde ilegalne, drugi su odlučivali da se mogu koristiti i tako dalje. Bez obzira na te prosvjede, već je predloženo od strane Europske unije da se promijene kriteriji za važenje tih COVID potvrda. Ja mislim da će se postupno ukidati njihovo korištenje, ali ne vidim mogućnost da se one za sada ukinu. Primjerice, vjerojatno bi se u Hrvatskoj pojavili ljudi koji bi pokrenuli inicijativu pravo na COVID potvrdu, ukoliko one budu nužne za putovanje u druge zemlje Europske unije. Znači, COVID potvrde će se u buduće, ako će se prihvatiti prijedlog Europske komisije, ograničiti na 9 mjeseci najdulje od primitka druge doze ili neograničeno ako je osoba primila booster. Belgija je najavila da će priznati samo 5 mjeseci od druge doze, ali belgijski je premijer priznao da zapravo ovo je najbolji poziv da se što više ljudi cijepi i to će olakšati i zdravstveni sustav u zemlji i to će biti u buduće kriteriji za određivanje korištenja tih potvrda. Znači, svaka država može odlučiti kako će te potvrde koristiti unutar svog teritorija, znači za ulaz u kafić, muzeje, autobus, tramvaj i tako dalje. Međutim, Europska unija predlaže da one ostanu na snazi za putovanje između država članica Europske unije. Zato mislim da će tu vagati sve zemlje članice. Mogu one ukinuti uvjet korištenja na svom teritoriju, ali ne i ukidanje izdavanja takvih COVID potvrda. Hoću reći nešto oko primjera Belgije, koja je u prvoj fazi, odnosno onom prvom valu, bila najviše pogođena u cijelom svijetu i po broju zaraženih i po broju umrlih pogotovo. Bilo je skoro pa 20% postotak umrlih u odnosu na broj potvrđenih slučajeva zaraze tada. Danas Belgija, koja ima 3 puta više stanovnika od Hrvatske, ima 60.000 dnevno zaraženih, ima, za mrtve se ne smije koristiti izraz samo, ali ima 20 umrlih. Znači, ima 2 puta manje umrlih od Hrvatske, a 10 puta više zaraženih, ima 3 puta više stanovnika. To je prema stručnjacima uglavnom zbog uspješne kampanje cijepljenja. U Belgiji je skoro 70% ljudi primilo treću dozu, a u Hrvatskoj, ne znam, ja mislim da još 60% nije primilo niti prvu. Dakle, kombinacija cijepljenja, jako brzo širenja omikron varijante virusa će dovesti do toga da će se u Belgiji uskoro i ukinuti COVID potvrde kao uvjet za ulazak u određene prostorije, ali naravno, ako prođe predlog Europske komisije, ostaće na snazi za putovanja između zemalja EU. Možemo li spekulirati u ovome trenutku, je li realno očekivati kompromis ministara na sastanku oko ove teme, odnosno je li realno onda očekivati nešto što bi ipak, čini mi se, trebalo utjecati na normalizaciju, na primjer, unutar europskih putovanja, jer
jer više, na primjer, neće biti onda onog straha da o tome kako će završiti vaše putovanje može ovisiti to što će biti europsko mišljenje o destinaciji na koju ste krenuli? Nažalost, može se dogoditi da ovaj predlog proće. On će vjerojatno proći jer će se usvajati većinom. Nije nužan konsenzus u vijeću, ali nažalost i dalje državama članicama ostaje ovlast da same odluče kako god žele. Jer Europska unija po ovom pitanju može samo davati preporuke, a na države članice je da same odluče kako će te preporuke unositi u svoje nacionalne odluke. Dakle, EU bi voljela da zbog harmonizacije između država članica, zbog veće predvidljivosti za građane, manje više kriteriji budu isti i korištenje tih potvrda bude slično u svim državama članicama, ali ako ništa drugo, barem da na vrijeme koordiniraju i dojave jedni drugima da bi mogli građani kad negdje putuju biti dovoljno informirani na vrijeme da im se ne dogodi da ih vrate sa granice ili da ih tjeraju na neko dodatno testiranje. Nije ovo jedini problem koji se nadvija nad Europu. Tema kojom se danas bave ministri vanjskih poslova zemalja članica jest i pitanje Ukrajine. Kakva je atmosfera u Briselu? Boje li se u Briselu ukrajinsko-ruskog rata? Pa mogu reći da Brisela, pri tome mislim na NATO, na Europsku uniju, na belgijsku vladu, žive u nekoj kombinaciji straha od mogućeg sukoba i nade da će se ipak diplomatskim putem doći do smirivanja napetosti na relaciji Zapad-Rusija. NATO je danas odlučio da će u mnogim državama članicama vojska biti u pripravnosti. Belgija je isto najavila nešto tako, da će slati dodatne snage u istočnim članicama i da će biti spremna reagirati u slučaju potrebe, ali s druge strane i da je otvorena za nastavak dijaloga. Ministri vanjskih poslova Europske unije su ponovili nedvosmislenu potporu teritorijalnom integritetu Ukrajine, poručili Rusiji da će platiti cijenu ukoliko bude izvršila novu agresiju na Ukrajinu, ali što se tiče samih sankcija, konkretnih rezultata neće biti danas, pratit će situaciju jer i dalje vjeruju da dijalog može doći do smanjenja napetosti. Nažalost, kao što znamo, u vanjskoj politici EU nije baš neki veliki igrač, pa po ovom pitanju više prati NATO, SAD i ponašanje ključnih većih država članica Europske unije. Jer na kraju, kada dođe red na eventualne sankcije, one će biti ekonomskog, financijskog i političkog karaktera. Tu onda EU postaje važan igrač, puno važniji nego po svojoj obrambeno-sigurnosnoj sposobnosti. Koliko je Evropi prijeti da je veliki igrač i još jednom po ko zna koji puta zaobiđu s obzirom na neusklađenost koja muči samu Uniju? Pitam to zato što recimo nedavno je bio ovdje moj gost i profesor Dejan Jović koji je podsjetio na jednu karikaturu na kojoj razgovaraju američki i ruski ministar vanjskih poslova. Iznad njih piše konferencija o budućnosti Europe. Pa, ali to je realnost. Nemojmo zaboraviti da je jedinstvo Europe danas rezultat angažmana Sjedinjenih Američkih Država. Ništa se na tlu Europe nije događalo od Prvog svjetskog rata nadalje bez ključne uloge SAD-a, pa mislim da se po tom pitanju ništa dramatičnog nije promijenilo. Europska unija je postala važan faktor, ali to je bila i želja SAD-a. S druge strane, Rusija je isto bila važan faktor u Europi, bilo iz pozitivnog ili negativnog aspekta. Tako da su odnosi SAD-a i Rusije ključ za odnose Zapada i Istoka, da tako kažem. A što se tiče sigurnosti Europske unije, ja mislim da niti jedan razuman Evropljanin danas ne bi mogao reći da se Europa sama može braniti bez pomoći SAD-a i zato i postoji NATO. Zato svaka ideja za jačanje obrambenih kapaciteta Europske unije uvijek se spominje uz naglasak da to ne dovodi u pitanje da je NATO i dalje ključni oslonac euroatlantske sigurnosti. Samo kao ilustracija, vojne sposobnosti NATO-a su negdje tek oko 10%
spadaju na države članice Europske unije, preko 90% ili blizu 90%, sad ne znam točno, jer je Britanija izašla iz EU, su to kapaciteti SAD-a, Kanade, Norveške, Turske i Velike Britanije. Dakle, Europska unija može imati i mora imati svoj suverenitet u odlukama o angažmanu u vojnom smislu, u slučaju da NATO ne želi. Afganistan je dobar primjer za to, ali mislim da bi bilo nerealno vjerovati da se EU može sama osloniti na svoje sposobnosti da bi se branila u slučaju neke agresije od neke jače sile. Koliko treba strahovati možda od potpune paralize europske politike, i to je nešto što smo znali vidjeti u nedavnoj povijesti. Tu su sad, čini mi se, prije svega oči uprte u Njemačku, koju Ukrajina javno proziva putem viđenih političara za izdaju, odnosno za nespremnost da im se pomogne da obrane suverenitet. Njemačka je poznata u vanjskoj politici i u pitanjima obrane i sigurnosti da je uvijek oprezna i kroz NATO i kroz Europsku uniju. Međutim, kada dođe do trenutka da se mora usvojiti odluka, onda su oni na strani kolektivne odluke i zalažu se u savezništvu s drugim državama za provođenje odluke koja je usvojena. Naravno, Njemačka ima svoje specifičnosti, odlučili su zatvoriti sve nuklearne elektrane. Već zatvaraju skoro sve elektrane na ugljen i povećavaju uvoz plina iz Rusije. Tako da i Njemačka na neki način ovisi od Rusije. I na taj način se može i komentirati izjava novog kancelara Njemačke Scholza, koji je rekao da moramo smisliti sankcije koje će biti što učinkovitije prema Rusiji, ali što manje, sa što manje posljedica za nas. Dakle, takvu ravnotežu nije lako naći, da pri tome budete iskren partner onima za koje kažete da se zalažete, da im želite pomoć, a to su u ovom slučaju Ukrajinci. Tako da se slažem da je komplicirana situacija, ali na kraju krajeva ono što se budu dogovarali, to će morati ispoštovati sve države članice Europske unije i NATO, a bez obzira koji bude tijekom tih debata njihov individualni stav. Jel, ipak na kraju krajeva, kad god je bilo pitanje opstojnost Europske unije kroz krize, uvijek su na kraju prevladali razum i spašena Europska unija i očuvano kakvo takvo jedinstvo, i tako će biti i sada. Zato mislim da Rusija možda može računati na podjelu Zapada, ali mislim da bi se da ne smije podcijeniti i odlučnost Europske unije i NATO da u jednom trenutku pokažu da su jedinstveni, da zajedno reagiraju na moguću opasnost. Do koje mjere Putin, po onome što se može čuti u Briselu, može ići? U jednom trenutku je neoprezna američka izjava koja je pročitana kao da nije svaka agresija jednaka, izazvala veliki bijes, pa je nakon toga morao SAD jasno definirati da im je neprihvatljiv bilo kakav ruski ulazak na teritoriji Ukrajine. Što je ta točka do koje Putin može taktizirati? Ja mislim da je u ovom trenutku ipak crvena crta da Rusija ne smije slati vojsku u Ukrajini, niti jednog vojnika više, jer na kraju krajeva mora se priznati, Rusija već je u Ukrajini. Jer je EU i NATO i države članice ne priznaju aneksiju Krima, tako da po tom tumačenju formalno za EU i za NATO Rusija već je na teritoriji Ukrajine. Ali kada se spominju nove prijetnje da će Rusija platiti cijenu, prije svega financijsku i ekonomsku, misli se da se ne smije više dogoditi neka vojna invazija na teritoriji Ukrajine, bez obzira na broj vojnika. Ali postoji strah da će se to možda u jednom trenutku dogoditi, bilo kroz inskeniranje nekog povoda za zaštitu stanovništva Ukrajini koje je ruskogovorno područje, ili na poziv nekih tamošnjih vlasti. Vidimo da Rusija u zadnje vrijeme koristi tu taktiku. U Siriji i u Kazahstan su poslali vojsku na poziv tamošnjih, ono što oni zovu, legitimnih vlasti, dok su intervenirali prije Ukrajini da bi zaštitili ljude koji su
prema njihovom tumačenju bili pod prijetnjom ukrajinskih snaga. Tako da na zapadu postoji strah da bi Rusija mogla stvoriti povod za tako nešto i zato i ovog puta šalju malo jače poruke nego što su slali 2014. kada se dogodio sukob u ono vrijeme koje je šokirao Evropu, ali ju je našao u situaciji da nisu mogli reagirati, osim uz neke ograničene sankcije koje nisu ništa uspjeli riješiti. S druge strane, što je ono gdje bi se možda mogao postići kompromis pa da završi ove igre zveckanjem oružjem? Rusija je poslala maksimalistički popis zahtjeva koji uz ostalo uključivao i povlačenje NATO-ovih operativnih snaga na granici iz 97. NATO je poručio da to nije moguće. Može li se dogoditi ipak neki kompromis u kojem potencijalno Ukrajina može završiti kao kolateralna žrtva, odnosno doista u situaciji da njenu perspektivu na ovaj ili onaj način više ili manje očito ograniče veliki igrači? Ukrajina već je kolateralna žrtva, jer je računala previše da je dovoljno imati prozapadnu, proevropsku orijentaciju pa da budeš zaštićen. Nažalost, to se nije dogodilo. Ali može se postići kompromis u smislu smanjenja naoružanja, povlačenja nekih trupa. Ono što NATO ne može nikako pristati je da dovodi u pitanje temelje svog postojanja, a to su dva stupa. Jedan je kolektivna obrana, znači napad na jednu državu se smatra napadom na sve i zato neće povući trupe iz država koje se osjećaju ugroženima, a tu prije svega mislim na baltičke države. Drugi stup je politika otvorenih vrata, znači proširenje NATO-a se ne događa na način kako Rusi tumače da NATO ide okolo iz ove države da uđu u NATO, već je to politika prema kojoj svaka suverena država sama odlučuje da li želi ući u NATO, izrazi interes i onda ispuni uvjete i postane članica svojom voljom, a ne zato što NATO traži. Često recimo spominju države bivše Jugoslavije i Albaniju, znači Hrvatsku, Sloveniju, Crnu Goru, Makedoniju i Albaniju, koje su ušle u NATO jer su htjele, ispunili uvjete, ali Srbiju niko ne tjera da uđe u NATO jer ona to ne želi. Tako da NATO kaže da je to pitanje bez nekog smisla, jer NATO drži politiku otvorenih vrata za one koji budu htjeli, ali ih ne tjera da uđu u NATO. Kolega Palko, hvala vam na ovom pregledu informacija. Uživo iz Brisela, ispred Europskog parlamenta, javio nam se dopisnik Jutarnjeg lista Augustin Palokaj.